Možemo se moliti da nas Bog vodi dok proučavamo njegovu riječ. Zahvalni smo ti, Gospode, za još jedan novi dan. Zahvalni smo ti za milost koju nam iskazivaš i za priliku da se ovog jutra možemo sakupiti u tvoje ime kao braća i sestre u Kristu. Molimo, pomozi nam, blagoslovi nas, uči nas, djeluj svojim svetim duhom na naša srca kroz riječ. Ti se uzvisi i proslavi. U ime Isusa Krista molimo i zahvaljivamo. Amin. Mi nastavljamo naše proučavanje karizmatskog pokreta i darova koji su prestali. Mi smo rekli da je ovo kritika karizmatskog pokreta, kritika u ljubavi. I ja se izlažem kriticizmu, velikom kriticizmu kad govorim i propovjedam ovakve propovjedi. Jer mnogi se ne slažu sa mnom i neće se složiti sa mnom. Međutim, to je u redu. Jel' tako? Ne moramo se u svemu složiti, ali je vrlo bitno da iznesemo i kažemo što vjerujemo i zašto. Pa ko se slaže, nek se složi, ko se ne slaže, nek se ne složi. Mi smo do sad gledali karizmatski pokret i definirali smo karizmatski pokret. Prema jednom komentaru na YouTube-u izgleda neki nisu razumjeli šta je to karizmatski pokret. Karizmatski pokret, znači to nije jedna crkva ili jedna denominacija, karizmatski pokret je unutar svih crkava i denominacija. Karizmatski pokret postoji u baptističkoj crkvi, u pentakostalnoj crkvi, u katoličkoj crkvi i u mnogim drugim crkvama. Dakle, to je jedan pokret koji je raširen u svim crkvama i svim denominacijama. Mi smo gledali karizmatski, odnosno gledali smo jedan dar proroštva prema učenju karizmatskog pokreta. I vidjeli smo da u Bibliji, kada razmatramo proroštvo i proroke, vidimo da imamo, da postoje proroci koji uvijek govore 100% tačno. Vidjeli smo da karizmatsko učenje o prorocima jeste da današnji novozavjetni proroci ne govore uvijek istinu. I vidjeli smo da se takva definicija proroštva razlikuje značajno od proroštva koje je u Bibliji. Danas ćemo razmatrati dar jezika u karizmatskom pokretu. Vidjet ćemo da li taj dar jezika jeste onaj dar koji imamo u Bibliji. Poznati karizmatski teolog Wayne Grudem, kada definira jezike, kaže, piše ovako. Kaže, govor u jezicima je molitva ili slavljenje izrečeno slogovima nerazumljivim onom koji govori. Još jednom. Govor u jezicima je molitva ili slavljenje izrečeno slogovima nerazumljivim onom koji govori. Prije što idem dalje, samo da kažem da ja vjerujem da mnogi, i karizmatici i nekarizmatici, nisu nikad čuli ovo što ću ja danas govoriti. Zato predlažem da budemo pažljivi, jer ovo je veoma važno što ćemo danas razmatrati. Dakle, prema Grudemu, dar jezika je dakle duhovni dar i očituje se u molitvi ili slavljenju koja je izrečena slogovima koji ne razumije onaj koji govori. Šta to znači? Da li vam je jasna ova definicija? Šta to znači? Grudem dalje razrađuje svoju definiciju i on kaže ovako. Kaže, izgleda da ponekad govor u jezicima može uključivati stvarni ljudski jezik. Nekada čak jezik razumljiv nekima od onih koji slušaju. Ali u drugim slučajevima, i Pavao podrazumijeva da je ovo uglavnom slučaj, govor će biti jezik koji niko ne razumije. Dalje on kaže ovako. Da li su dakle jezici, dar jezika, poznati ljudski jezici? Ponekad dar može rezultirati govorenje u ljudskom jeziku koji onaj koji govori nije učio, ali obično izgleda da uključuje jezik koji niko ne razumije, bilo da se radi o ljudskom jeziku ili ne. Dakle, šta nam ovdje poznati profesor Grudem tvrdi? Da govor u jezicima jeste ponekad govor u poznatom ljudskom jeziku, ali obično se radi o nekom neljudskom jeziku. I mi se osjećamo ovdje zbunjeni o kakvom to neljudskom jeziku ovaj teolog govori.
Wayne Grudem, ja ću vam sad nešto reći ukratko samo da znamo ko je Wayne Grudem. Wayne Grudem je jedan od najboljih teologa današnjice. U čemu se očituje njegova kvaliteta? Ne toliko je on toliko dobar teolog koliko je dobar pisac. U čemu se očituje kvalitet njegovog pisanja? U tome da je on sposoban savršeno jasno komunicirati i argumentirati i najdublje teološke teme. I najdublje teološke teme. Ja sam impresioniran njegovom sposobnošću i njegovim darom pisanja. I svakome bi preporučio ko se imalo bavi teologijom ili propovjedanjem ili bilo čime, da obavezno sebi nabavi ako već nema njegovu sustavnu teologiju. Ja se ne slažem sa svime što on tamo piše, ali svakako preporučujem da svi imaju ovu knjigu. Međutim, kada ovaj profesor uvaženi govori o daru jezika ili o drugim duhovnim darovima, već nam malo postaje nejasan. Kao da gubi svoj dar komunikacije. Šta to znači, o čemu on to govori, o kakvim ljudskim jezicima i o kakvim neljudskim jezicima govori. U fusnoti on pokušava nama malo pojasniti ono što je htio reći. I evo šta kaže u fusnoti. Govori o mogućnosti da se radi o nekim anđelskim jezicima ili nekim nepotpuno razvijenim jezicima. I opet ostajemo zbunjeni kakvim anđelskim crnim jezicima i kakvim nepotpuno razvijenim jezicima. Šta to ovaj čovjek nama pokušava reći? Onaj ko ima doticaja ili je iz karizmatskog pokreta, vjerovatno razumije šta ovaj čovjek želi reći. Stvar, ja vam moram protumačiti. On nam nikako nije jasan. Ja vam moram protumačiti šta ovaj čovjek nama kaže. Pogledamo još jednom šta je rekao u svojoj definiciji. On kaže da je govor u jezicima, molitva ili slavljenje izrečeno slogovima koje ne razumije onaj koji govori. Dakle, on ne kaže u jeziku koji ne razumije onaj koji govori, nego kaže slogovima. Prema mnogim karizmatskim učiteljima, govor u jezicima, dakle, ponekad je stvarni jezik, ali u većini slučajeva nije nikakav stvarni jezik. Radi se o slogovima. To se kod nas naziva često i brbljanjem. U engleskom jeziku imamo riječ koja se koristi za to, a to je gibberish ili gibberish. Stručna riječ za ovaj fenomen jeste glosolalija. I evo šta nam enciklopedija, Wikipedia kaže o glosolaliji. Kaže ovako. Glosolalija je tečno izgovaranje slogova bez ikakvog značenja. Dakle, kao kad dijete čuje da neko govori strani jezik i pokušava da imitira. Znači, izgovara neke slogove koji nemaju nikakvog smisla ili značenja. Ja sam jednom, mi smo bili jednom kod rođaka negdje u Srbiji, igrali smo se s nekom djecom i kažu djeca, hajmo sad mi pričat, kaže, slovački. I oni otvore usta i pričaju slovački. Ja mislim, pa kad oni mogu, što ne bi ja mogu. I ubrzo sam shvatio da to ne može tako. Samo otvoriti usta i pričat slovački. Ali eto, vidimo da neki tako izgleda misli. Zato Grudem kaže, dakle, da jezik, odnosno dar jezika, koji se često prakticira u karizmatskom pokretu, nije jezik, nego slogovi. Slogovi koje ne razumije niti sam onaj koji govori. Dakle, ponekad je dar jezika, stvarni ljudski jezika, ali u većini slučajeva, kaže nam Grudem, to je brbljanje. Dakle, brbljanje nekih nerazumljivih i nesmislenih, besmislenih riječi, slogova. Da vidimo da li Biblija potvrđuje ovakvo shvaćanje jezika. Šta Biblija kaže, šta je to dar jezika? Kakvi su to jezicima govorili ljudi u Bibliji? Pročitat ćemo iz Dijela apostolskih, drugo poglavlje, 1. do 12. stih. Kaže, kad je napokon došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istom mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar, ispuni svu kuću u kojoj su bili i pokažu im se kao neki ognjeni, razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakog od njih.
Svi se napuniše duha svetog i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili židovi, ljudi pobožni i svakog naroda pod nebom. Pa kad nasta ona huka, strča se mnoštvo i smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći, gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svako od nas čuje na svojem materinskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje, Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene, pridošlice Rimljani, Židovi, sljedbenici i sljedbenici, Krečani i Arapi, svi ih mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena djela Božja. Svi su izvan sebe zbunjeno jedan drugog pitali što bi to moglo biti. Dakle, vidimo u ovom tekstu opis prvih kršćana koji su dobili dar jezika. I vrlo nam je jasno kakav dar su oni to dobili. Dobili su dar govorenja u poznatim ljudskim jezicima. Tako kad su oni govorili u tim jezicima, svi iz svih naroda koji su govorili te jezike su razumjeli šta oni pričaju. Kaže, govori o slavnim Božijim, veličanstvenim Božijim djelima. Razumijemo šta govori. Otkud to onda karizmatskim teolozima da je dar jezika sada dar brbljanja? Ili u najmanju ruku nerazumljivi neki jezik koji niko ne može razumjeti. Da bi tu svoje tumačenje potvrdili, oni koriste prvu Korinčanima poslanicu 14. poglavlje od 2. stiha pa nadalje. Evo ja ću samo čitati 14. poglavlje 2. stih. Kaže ovako riječ Božja. Kaže, jer tko govori drugim jezikom, ne govori ljudima, nego Bogu. Nitko ga ne razumije, jer duhom govori stvari tajanstvene. Eto vidite, kaže. U dijelima apostolskim, kada su govorili ovi jezicima, kaže, svi su ih razumijeli. A ovdje, ovi govore, a niko ih ne razumije. Ja mislim da je logično što ovdje piše da ih niko ne razumije, jer u ono vrijeme je bio blagdan kad su došli svi ljudi iz svih naroda, a ovdje su bili samo ovi iz Korinta. I normalno da niko ne razumije kada govori nekim stranim jezikom. Ali to nije jedini dokaz i argument. Kada idemo dalje dole do 13. stiha vidimo šta kaže apostol Pavao. Kaže, stoga tko govori drugim jezikom neka se moli da može protumačiti. Dakle, jasno je ko dan, kristalno jasno, da ovi u Korintu nisu govorili neki besmislen jezik koji nema značenja. Oni su govorili stvarni jezik koji se može protumačiti, koji se može prevesti. I ja mislim da je to argument prejak. Prejak. Dakle, da se ne radi o nekom brbljanju koje nema smisla i značenja, nego se radi o stvarnom govornom jeziku. Ja ću dati još neke argumente u toku ove propovjedi, u narednoj propovjedi. Dakle, drugim riječima, bilo kojim jezikom da čovjek govori nadahnut od Duha Svetog, to je jezik koji se može protumačiti, odnosno prevesti. To nipošto nije neko besmisleno brbljanje. Tako možemo zaključiti da u Bibliji postoji samo jedna vrsta jezika. Jedan dar jezika. A to je dar da ljudi govore onim jezicima koje nisu učili, a koji su govorni, koji su svjetski jezici, koji govore ljudi u svijetu. I sada, znači, koji komuniciraju nešto. Dakle, kad Bog daje dar jezika, ljudi komuniciraju s tim jezikom nešto. Komuniciraju neke istine. Govore o veličanstvenim Božjim djelima. Zato je dan dar jezika. Vidjet ćemo u narednoj propovjedi vjerovatno svrhu tog dara i tako dalje. I sada imamo čudnu situaciju. U Bibliji imamo dar jezika koji je stvarni govorni jezik koji komunicira. A u modernom karizmatskom pokretu imamo čudan dar jezika koji ne komunicira ništa, koji je brbljanje. Dakle, neće svi karizmatici reći da je to brbljanje. Neki će reći da je to jezik anđelski koji mi ne razumijemo, koji niko ne razumije. Ali većina će priznati da se radi o brbljanju. O glosolali. I sad se mi pitamo, kako to? Kako to?
Idemo sad napraviti analizu ovog karizmatskog dara jezika. Da li postoje ikakvi dokazi u Bibliji da karizmatici nekad imaju pravi dar jezika, odnosno u praksi? Da li ikada možemo neko koji govori u jezicima snimiti pa dati taj snimak nekim stručnjacima da oni nama kažu da li je to pravi jezik, da li taj jezik komunicira i šta? Ili je to stvarno samo brbljanje? Postoji jedna zanimljiva knjiga koju je napisao, koja se zove, koja je prevedena na naš jezik i zove se I govore u drugim jezicima. I napisao je John Sherrill. On je bio novinar koji istraživao ovaj fenomen jezika i kasnije i sam postao jezikozborac. On navodi kako je u početku svog istraživanja saznao za ljude koji su dobili dar jezika i koji su mogli pomoću tog svog dara da govore poznate svjetske jezike kao što je hebrejski, kineski, poljski i tako dalje i tako dalje. Međutim, kako je njegovo istraživanje odmicalo, izgleda da je počeo da sumnja u ove izvještaje koje je saznao, u ove stvari koje je čuo. Zašto je počeo da sumnja? Zato što se u praksi on susretao sa sasvim drugom vrstom jezika, ne sa stvarnim govornim jezicima, nego sa slogovima koji nemaju smisla i značenja. I tako je pokušao da nađe objašnjenje za ove fenomene kojima je čuo da su neki navodno govorili stvarne ljudske jezike. I on je, evo njegovog objašnjenja, on je rekao pa ovi ljudi su stvarno brbljali kao što i mi svi danas brbljamo. Ali ovi koji su ih slušali, oni su čuli kao da govore tim jezicima. To je njegovo objašnjenje, jedna njegova teorija. I pitamo se da li stvarno današnji dar jezika jeste autentičan ljudski jezik ili bilo anđeoski koji ima smisao i značenje ili je to samo brbljanje. Ovaj isti novinar John Sherrill navodi kako je sam snimao sve te govore u jezicima i onda je nosio na jedno sveučilište jezičkim stručnjacima. Oni nisu mogli pronaći niti jedan stvarni jezik u svoj toj njegovoj zbirci jezika. Do sličnog zaključka su došli i svi drugi jezički stručnjaci koji su proučavali ovaj fenomen. Kažu, samo liči na jezik, ali nije jezik. Poznati teolog Donald Carson iznosi neke rezultate istraživanja. I evo šta nam on kaže. Kaže, prema mojim saznanjima postoji sveopće slaganje među lingvistima koji su snimali i analizirali tisuće primjeraka modernog govora u jezicima, da se ne radi niti o jednom ljudskom jeziku. Uzorak i struktura koje zahtijevaju poznati ljudski jezici jednostavno ne postoji u modernom govoru jezicima. U svakom slučaju, moderni jezici nisu komunikativni. Dakle, ne prenose nikakvu komunikaciju. To niti su ljudski, niti su anđeoski jezici. Prema tome možemo zaključiti da među karizmaticima postoji sigurno neki dar jezika. Oni govore u jezicima. Međutim, vidjeli smo da taj dar nije onakav kakav vidimo i kakav prepoznajemo u Bibliji. U Bibliji imamo dar govorenja ljudskim, stvarnim jezicima. Među karizmaticima imamo glosolaliju. Neko će se pitati šta nam povijest kaže? Šta nam povijest kaže? Kako su stručnjaci kroz povijest razumjeli ove jezike? I da li su se oni uopće pojavljivali u povijesti? Dakle, vidimo u Bibliji da su tamo ljudi govorili i onda danas čujemo o jezicima. Šta je bilo tijekom povijesti? Isto pitanje si postavio ovaj novinar kojeg smo spominjali, John Sherrill. Evo kako je on postavio to pitanje. Kaže, zašto se oni, jezici, nisu koristili kroz mnoga stoljeća. Dakle, kao da pretpostavlja da se oni nisu koristili kroz mnoga stoljeća. Drugo pitanje koje postavlja, kaže, zašto bi jezici ikada nestali iz crkve? I evo šta odgovara. Njegov odgovor je da jezici nisu prestali, da se nisu prestali koristiti u crkvi i da su nastavili, da su bili dio kršćanskog iskustva kroz stoljeća. I da vidimo kakve on argumente ima da potvrdi ovu svoju tvrdnju. Prvi primjer koji navodi
je montanizam. Montanizam se pojavio krajem drugog stoljeća i bio je osuđen od strane crkve kao krivovjerje. A on to navodi kao primjer da potkrijepi svoju teoriju. Drugi primjer je sveti Pahomije, koji je živio početkom 4. stoljeća i bio osnivač kenobitskog monaštva. Dakle, pustinjak i monah. On je navodno mogao govoriti grčki i latinski, iako ih nikad nije učio. Treći primjer je sveti Vincent Ferrer, koji je živio u 14. stoljeću. Vincent je bio dominikanac i rimokatolički svetac. Navodno je mogao govoriti u jezicima. Sljedeći primjer je iz 16. stoljeća. Sveti Franjo Ksaverski, suosnivač Isusovačkog reda i jezuitski isusovački misionar, koji je opet navodno mogao govoriti jezicima koje nije učio. Dakle, imamo primjer iz 2., pa iz 4., pa iz 14., pa iz 16. stoljeća, ljudi koji su navodno govorili jezicima, a vjerovatno niti jedan od ovih ljudi nije bio istinski biblijski vjernik. Sheryl dalje navodi Valdense, Jansenite, rimokatoličku sektu, Kvekere i Šejkere, protestantske sekte, Metodiste, zatim navodi Mormone, heretičku američku sektu, Grčku pravoslavnu crkvu i još neke manje poznate heretike. Dakle, da je potvrdio da su se jezici govorili kroz čitavu povijest, pa sve do danas, on navodi razno razne heretike i heretične sekte. Ja mislim da ovi njegovi primjeri nipošto ne potvrđuju i ne dokazuju njegovu tezu. Šta nam to povijesni izvori u stvari govori? Da pogledamo neke ljude s kredibilitetom, neke ljude u koje možemo imati povjerenja. Dakle, zašto bismo gledali šta su govorili, šta su radili upitni heretici? Pogledajmo ljude koji se smatraju pouzdanima. Ivan Zlatousti ili Krizostom, koji je živio u 4. stoljeću i bio carigradski biskup, komentirajući 1. Korinčanima 12, koja govori o duhovnim darovima, piše ovako. Kaže, ovaj čitav odlomak je prilično nejasan. Ali ta nejasnoća proizilazi iz našeg nepoznavanja stvari o kojima se piše i prestanka njihovog pojavljivanja u crkvi. Nekada su se pojavljivali, ali sada više ne. Dakle, piše čovjek iz 4. stoljeća. Sveti Avgustin, koji nam je svima poznati katolički svetac, poznati teolog, koga poštuju i protestanti, kaže nam on ovako. Kaže, u rana vremena Duh Sveti je dolazio na one koji su vjerovali. I oni su govorili u jezicima koje nisu učili. Kako im je Duh davao da govore. Ovo su bili znaci koji su imali smisla za svoje vrijeme, te stvari su prestale. Dakle, u vrijeme Avgustina, koji je živio u 4. i 5. stoljeću, kaže, te stvari su prestale. Avgustin nije znao za ovakve stvari više. A bio je jako informiran, dobro informiran čovjek. Da je to bilo nešto što je bilo uobičajeno u crkvi, da je to bilo iskustvo većeg broja vjernika, Avgustin bi bio upoznat s tim, on bi znao. Međutim, on kaže kategorično, te stvari su prestale, kaže. Bilo je u vrijeme apostola, nema više. Prema Avgustinu i Ivanu Zlatustom, dar jezika je prestao nakon vremena apostola. Gotovo svi primjeri navodnog dara jezika odnose se na heretičke sekte i pojedince. Povijest, dakle, ne potvrđuje da je dar jezika bio konstantno prisutan u crkvi od vremena apostola pa do pojave pentakostalnog pokreta. To nipošto nije standardno i normativno iskustvo vjernika kroz stoljeća. Drugo što nam povijest potvrđuje, što nas povijest uči, posebno rani crkveni oci, rano crkveni pisci, kada govore o daru jezika, uvijek govore o daru jezika kao pravim govornim jezicima. Dakle, oni nisu smatrali da imamo dvije vrste dara jezika. Dar jezika i dar brbljanja. Uvijek su govorili o pravim govornim jezicima. O jezicima kojim su govorili ljudi na zemlji.
I šta sad? Da li je dar jezika koji imaju karizmatici od Boga? Je li dobro govoriti jezicima ili to može biti opasno? Ako je dar jezika u Bibliji, znači ako sam ja u pravu sam što sam rekao, i ako je dar jezika u Bibliji stvarno dar govorenja poznatim ljudskim jezicima, onda je veoma čudno da neki danas imaju dar brbljanja. Meni je čudno. U najmanju ruku čudno. Još je čudnije da se oni malobrojni primjeri ljudi koji su govorili u jezicima od drugog pa do 20. stoljeća, da su to uglavnom primjeri heretika. A još će biti čudnije ako istražimo povijest malo dublje. Ako istražimo ovu temu kroz povijest u drugim povijesnim knjigama, vidjet ćemo da govorenje u jezicima uopće nije kršćanski fenomen. Povijest nam govori da su mnogi drugi i da mnogi drugi dan danas govore jezicima, a uopće nisu kršćani. Prvi primjer govora o jezicima zabilježen je 1100 godina prije Krista. Mladi svećenik egipatskog boga Amona odjednom je bio opsjednut bogom, čitaj demonom, i počeo proizvoditi glasove čudnim zanesenim jezicima, jezikom. 700 godina kasnije Platon govori o zanosnom govorenju jezicima ljudi koji su bili opsjednuti demonima. U prvom stoljeću prije Krista Virgilije govori o Sibilinoj svećenici na otoku Delosu. Njen zanos i govorenje u jezicima su bili posljedica sjedinjavanja s bogom Apolonom, s demonom. Poznati teolog Moffat u svom komentaru na prvu poslanicu Korinčanima piše ovako. Proročanstva velikog gospodina u Delfijskom svetištu, kako navodi Heraklit, bila su otkrivenja Božije volje pomoću ekstaze, a ne smislenih riječi. Takvi su bili sibilini nerazumljivi krikovi. Svećenik ili svećenica iznenada obuzeti duhovnim transom izgovarali bi tajanstvene riječi, za koje se smatralo da su bile božanskije, to božanskije što su bile manje smislene ili artikulirane. Filo u Aleksandriji preuzeo je grčko shvaćanje, tumačeći da je takav zanos, kad su um ili podsvijest potisnuti, najviši doseg ljudske duše u njenom traženju Boga. I ovo mene neodoljivo podsjeća na karizmatsku praksu i doktrinu o jezicima. John MacArthur piše ovako, kaže, danas se ekstatički govor može naći među muslimanima, eskimima i tibetanskim redovnicima. Parapsihološke laboratorije pri sveučilištu Virginia Medical School izvješćuje o slučajevima govorenja o jezicima među ljudima koji su se bavili okultizmom. Enciklopedija Wikipedia navodi prakticiranje govorenja u jezicima među spiritistima, u vudu kultu na Haitiju, zatim među hinduskim guruima i indijskim fakirima. I u mnogim drugim kultovima, na mnogim drugim područjima zemlje, zemaljske kugle se govori o ovom fenomenu. U Sudanu, u Zapadnoj Africi, Etiopiji, Južnoj Americi, Australiji i tako dalje. I tako dalje. Prema tome, jezici koji se danas pojavljuju i prakticiraju nisu isti kao što su bili u Bibliji. Više sliče na fenomen koji se pojavljuje u poganskim religijama. Jesu li onda moderni jezici od Boga ili nisu? Po mojem mišljenju ima tri osnovna objašnjenja. Prvo, da su moderni jezici tek puko i besmisleno i vjerovatno naučeno i imitirano ponašanje. I to će mnogi karizmatici priznati. Jer postoje lekcije kako govoriti u jezicima. I vi naučite kako govoriti u jezicima. Ili imitirate one koji govori. Drugo objašnjenje je da su jezici posljedica hipnoze. I ja vjerujem da je to u mnogim slučajevima tako. Treće je da su jezici posljedica demonskog utjecaja. I mi vidimo da to potvrđuju informacije koje sam iznio. A pitanje je da li Bog danas može dati nekom dar jezika?
Ja ne znam, šta mislite, da li Bog može danas nekom dati dar jezika? Ja mislim da Bog može sve. I upitno je postavlja to pitanje. Zašto Bog ne bi mogao dati danas nekom dar jezika? Međutim, ovi slučajevi i fenomeni koji smo istražili do sad ne liče meni na taj biblijski dar jezika. I kada bi Bog danas nekome dao dar jezika, onda bi mu dao pravi dar jezika i onda bi to bila iznimka, a ne bi bilo pravilo. I ja mislim da ovdje leži velika greška u karizmatskom pokretu. Karizmatici obično smatraju da ono što Bog može ili što je nekad radio, da to on uvijek mora raditi konstantno. I onda kažu, Isus Krist isti je, juče je, danas i zauvijek će biti isti. Kao da to znači da on mora raditi sve što je radio uvijek. Međutim, to ne potvrđuje niti povijest, niti Biblija. Mi ćemo vidjeti šta znači to da Isus Krist isti. To ne znači da on uvijek isto djeluje i da uvijek radi iste stvari kao što je radio. Sad ćemo dakle zaključiti. Dakle, ovo je onako kako ja vidim ovu temu u Bibliji. Mnogi se sa mnom neće složiti. I oni koji govore u jezicima i oni koji ne govore. Ali ja sam iznio argumente na temelju kojih ovako vjerujem. I ako neko ima pitanja ili komentara, ja bih volio da se na Facebooku ili na YouTubeu komentarše i postave pitanja. Da bi ja u narednoj propovjedi mogao dati još bolje i adekvatnije odgovore. Da ne bi bilo zabune. Jer vjerujem da su mnogi ljudi zbunjeni i da ne znaju o čemu se ovdje radi. Dakle, mi smo vidjeli da karizmatski teolozi uče da su svi darovi koji se spominju u Novom Zavjetu prisutni i namijenjeni za crkvu danas. Međutim, kada detaljno proučimo teologiju i praksu karizmatskog pokreta, vidimo da ti darovi nisu baš onakvi kakvi su bili u Bibliji. Prošli put smo gledali dar proroštva, danas smo vidjeli dar jezika. Na temelju svega što smo danas vidjeli, možemo zaključiti da nije zlato sve što sija, niti je od Boga sve što izgleda duhovno. Ja ću završiti sa jednim tekstom koji sam sinoć pročitao na jednoj web stranici. I evo što kaže taj pisac. Kaže, kršćani bi trebali biti itekako zabrinuti i uplašeni. A danas mnogi ne žele da budu zabrinuti i uplašeni. Žele da bude sretni i da ne razmišljaju ni o čemu. Kršćani bi trebali biti itekako zabrinuti i uplašeni. Jer ono što vidimo u crkvama danas više sliči primjerima ekstatičnog govora koji se pojavljivao paganskim kultovima prije pedesetnice. A ono što se desilo na pedesetnicu nije ni nalik paganskim kultovima. Na dan pedesetnice vjernici su bez sumnje govorili prave strane jezike. I to je moje mišljenje i vjerovanje. Dalje ćemo u idućoj propovjedi još govoriti o jezicima. Jer ne bi želio da ostanemo u neznanju. Tako nas Biblija uči. Kaže, ne bi želio, braćo, da ostanete u neznanju što se tiče duhovnih darova. Jer usko povezano s jezicima je dar tumačenja kojeg bismo se trebali dotaći u narednoj propovjedi. Onda nam ostaju da još razmislimo o darovima čudesa i darovima isciljenja. Da vidimo šta Biblija kaže o tim darovima i da li ti darovi postoje danas. Zahvaljujemo, Gospode, za ovo vrijeme koje smo mogli provesti razmatrajući ove stvari. Molimo da se ti smiluješ i blagosloviš mnoge, Gospode. Molimo da nas zaštitiš od Sotone i njegovih lukavstava. Da zaštitiš svoju djecu, Gospode. Da se proslaviš i uzvisiš. Amen.